Zelena polja okolice Ludbrega puna su proizvođača domaće, autohtone hrane i namirnica. Proizvedeni u malim obiteljskim gospodarstvima s dugom tradicijom i ljubavi, ludbreški specijaliteti ujedno su i najfiniji suvenir koji možete ponijeti kući. Njihova ponuda presjek je gastro tradicije sjeverozapadne Hrvatske. U gastro tradiciju samog Ludbrega uz mliječne proizvode, med, vino, već slavne ludbreške jagode i nadaleko poznati ludbreški hren spadaju i jela koja se prenose generacijama, s koljena na koljeno. Nalazimo se u Bakinoj hiži, kućici uređenoj u stilu 19. i početka 20. stoljeća koja je pravi vremeplov u prošlost i nekadašnji način života. Odlična je to kulisa za pripremu klasičnih jela našega kraja koje će nam pripremati žene iz centra svijeta. Serijal video recepata započinjemo s klipićima, jelom koje se zasigurno barem jednom pripremalo u svakom ludbreškom domaćinstvu. Za nas ih u Bakinoj hiži priprema Renata Hlupić. Danas sam tu u Bakinoj hiži da pokažem kako se rade klipići. To je starinski recept iz našeg kraja i ja sam ga čula isto od jedne bake iz Vrbanovca. Dopalo mi se, klipići su mi bili fini i željela sam i ja naučiti raditi klipiće. I ja bih vam danas pokazala od početka kako to sve skupa ide. Uzmemo posudu, stavimo kvas. Kocka kvasa je dovoljna za kilu brašna. Kilu brašna smo stavili već ovdje u posudu. Brašno je glatko. Svejedno da li je obično ili da li je kakvo namjensko brašno, sve vrijedi. Stavimo kvas, razmrvimo ga. I zalijemo sa toplim mlijekom u kojega smo dodali žličicu šećera. I zalijemo tako do polovice posude i ostavimo da kvas počinje djelovati, da se vidi da se gore na bubri, da se rade mihurići. I stavimo to sve skupa negdje na toplo. U brašno stavimo 2 kg brašna, stavimo 2 žličice male čajne soli. Dovoljno. Ovo promiješamo i čekamo da se kvas počinje djelovati, da se aktiviraju gljivice. Pa ćemo to onda zajedno pomiješati. Pripremimo ulje. Za kilu brašna možemo staviti skoro 2 deci ulja ili jednu ovakvu šalicu. Zatim ćemo zamjesiti sa mlijekom ili može voda, može čak i sirutka po potrebi. Tako oko jedno možda do pola litre tekućine. Kvasac se je malo zašao, dignuo je, mihuri su se gore napravili i sad to možemo umiješati u brašno. Evo. Prvo kvasac, onda poslije kvasa dodamo mlijeko. Postepeno dodajemo, miješamo. Ne sve odjedanput, da vidimo koliko nam treba. Evo. Onda dodamo ulje. Evo. To možemo sve. Izmiješamo. Evo, dok dobijemo tako jednolično tijesto, glatko, to bi bilo dovoljno. Evo. Onda tijesto stavimo na toplome 1 sat, sat i pol, da duplo poveća svoj volumen. Prekrijemo sa krpom i stavimo opet negdje na toplo, da tijesto može odpočinuti i da nabubri. Tijesto se povećalo je svoj obujam i sad to ponovo malo premjesimo tijesto. I sad postoji 2 načina kako se to može napraviti. Ja od tijesta odrežem kuglice. Ovakve, svaka jedna kuglica je 1 klipić. Može se uzeti veći komad tijesta, razvaljati jedan veliki mlinac i onda ga rezati dijagonalno, dobiti jedno 6 ili 8 trokuta i svaki trokut onda razvaljati. Ja imam ovak. Naučila sam se raditi pomoću ovak kuglica. Evo, to složimo koliko mislimo kuglica da nam stane u jedan protvan
za pečenje. A ostalo ostavimo na stranu i čeka za sljedeću rundu pečenja. Sad ćemo probati, onda evo. Dobro bude išlo, evo. Tako razvaljamo. Dugo. Evo, mora biti tako da, evo, da se, niti se ne lijepi. Može se ako treba malo i pobrašniti. I donji dio malo raširimo. Tako. A ovo prema naprijed. I onda to razvaljamo i rukama rastežemo, malo vučemo lijevo i desno. Evo, dobijemo, evo, tako. To je sve. I ako slučajno i ne bi prvi puta ispali, baš ne treba odustati. Treba biti uporan i vježbati, pa bude bilo dobro. Evo, malo prakse, inače nije komplicirano. Evo, složili smo klipiće, sad stavimo klipiće u ovaj lim za pečenje. Sve, tako, evo, složimo jedan do drugoga. Evo, i oni se još budu povećali isto obujam kod pečenja. Evo, stavite još jedan ovako. I sad svaki klipić od zgora premažemo sa žutanjkom. Ne cijelo jaje, nego bolje samo žutanjak. Evo, stavio da se to lijepo onda razmaže gore po klipiću, da ima lijepu boju kad se ispeče. Evo ga. Svakoga još gore malo posolimo, makar tijesto je slano, ali je malo ukusnije ako su malo bolje slane. Malo od zgora. Prste stavimo onda po želji malo sezama. Posipamo. I malo, ako kome odgovara, malo kumina. Po želji može i ne mora se staviti. I sad stavimo to peći u ugrijanu pećnicu na 200 stupnjeva. I klipići se pečaju oko 10 do 15 minuta. I da bi bili hrskavi, bolje možemo u pećnicu staviti posudu sa vodom. I voda se prilikom pečenja isparava i onda su klipići možda malo bolje hrskavi od zgora. Evo, sad možemo staviti to peći. Stavila sam unutra posudu sa vodom da se isparava i stavimo sa pečenje. Evo. I evo, klipići su pečeni. Ako želite možete malo jače peći, možete malo slabije, po ukusu. Evo, ukućana. Još su vrući. Evo, izvolite i želim vam dobar tek i uspjeha u radu.